Festival održivosti dio je programa civilne inicijative sudioničkih programa dijela Rijeke 2020, Europske prijestolnice kulture. Velika nam je čast zašto tranzicijska inicijativa Rijeka ne samo da su u prvom sudioničkom krugu imali fantastične projekte, već sada i u drugom, imaju još jedan i u Zelenom valu, Rijeka jeste i grad broj 2, ali evo krećemo sad na početku sa Festivalom održivosti. Manifestacija namijenjena svim ljudima koji vole prirodu, koji poštuju prirodu i koji žele živjeti jednostavan život. Ona će nas naučiti nekim od jednostavnih vještina koje možemo primijeniti svaki dan, kako u suradnji s prirodom možemo dobiti ono osnovno za život. Hranu prirodnu, stan od samo prirodnih materijala, kruh naš svakdanji, kako biljke koje nas liječe, samoniklo bilje koje nas može hraniti. I živite u harmoniji s prirodom. Ona je naša majka, ona se brine za sva živa bića na ovoj planeti, tako i za čovjeka, samo treba biti jednostavan i skroman. I ovaj svijet može biti raj na zemlji. Ima jako puno interesa, mi smo se iznenadili koliko su nas zvali, pozivali, nadamo se da će i doći i učiti. Krenimo učiti, samo je znanje važno korak po korak. Ono što su naši stari znali, danas mi moramo to ponovo učiti i to je divan osjećaj kad znate da živeći jednostavan život nikome ne štetite. Znači super je za čaj, super je, možete, znači mladu biljku cijelu kad je tako u cvatu, a možete tako dok je u cvatu cijelu obrati za prehranu. Evo ovdje kod mene konkretno je bila radionica samoniklog jestivog bilja. Nažalost nismo imali baš idealne uvjete. Jesen je, ljeto je dugo i sparno i vruće i bez kiše, tako da je većina bilja uvenula, usahla i tako dalje. Nismo baš imali neko bogatstvo, ali ipak smo uspjeli nešto skupiti, napraviti tu radionicu. Naravno, to je više sve informativnog karaktera. Teško je sad ući u taj svijet bilja jer to je preopširna tema i ljude zanima zašto se koristi jedna stvar, zašto druga, zašto ova biljka, zašto ona biljka. Na koji način najbolje neku biljku pripremiti i koji dio biljke iskoristiti, evo to je nešto o čemu smo mi razgovarali danas. Svi ju znaju, svi pričaju o njoj, to je kopriva po meni, broj 1 biljka, ja ju osobno najviše volim, najčešće mi na tanjuru. Svako će odmah zapamtiti, zna čim ju takne, koje i šta je. Što se tiče kuhanja i pripreme bilja, ja kažem, to je opet mašta granica. Znači, čovjek koji ima ideja i kreativan i može svašta raditi. Možete raditi pite, bureke, namaze. Ja najviše volim onako po dalmatinski, ajmo reći, ko blitvu špinat, s krompirom, malo češnjaka i tako, to je, meni je kopriva tako, recimo, najdraže. Može se i sirova jest, da, malo je se pretrlja kroz ruke, baš ima negdje takmičenje u Engleskoj, ja mislim, da jedu sirovu koprivu. A sam odlazak u prirodu je već to, znači već radite na sebi, kad odemo u prirodu, u pokretu smo, movingu smo nekom, beremo hranu koja je netretirana, znači preporuča se da se ode malo dalje od kuća, sela, gradova. Znači netretirana hrana, zdrava, ukusna, sve to skupa daje jedan osjećaj, kako bih rekao, jedna kvaliteta, čovjek malo podigne, ajmo reći, kvalitetu života. I danas na Festivalu održivosti imamo program s djecom. Trenutno igramo improvizirani pikado koji se igra s loptom. Cilj je da djeca pogode metu. Hrvoje se igra otimanje marame, to je jedna poznata izviđačka igra koju mi igramo s djecom na izviđačima. Pravilo je da samo moraš biti snalažljiv, uzeti maramu iz drugog džepa, ali istovremeno čuvati svoju maramu. Dakle, moraš biti spreman na sve. Ljeti idemo na kampove, 2 tjedna na logor i gdje njih mi učimo kako da sami prežive u prirodi, kako da zapale vatru, kako da si nešto naprave na vatri, znači baš kako da se snađu, spavanje u šatoru, pranje u potoku, što nije baš svakodnevno da se ideš okupati u potok koji nije ni topal, to je hladna voda. Ali uživamo i eto, nikad nije dosadno, uvijek se radi cijeli dan. Prezentirali smo izradu zida od slame, 2 načina najobičajenija, s tim da smo se bazirali na ovaj drugi način koji preferiramo u zadnje vrijeme.
kako slagati slamu, kako izabrati slamu, više interaktivno bilo. I sad u drugom dijelu nastavljamo sa još zanimljivijim, to su blatne žbuke i žbuke mješavina gline, pijeska, slame, gline. Valjda nam je to u prirodi da pobjegnemo naprijed, onda se vratimo nazad, jer uvijek se sustignemo. Uvijek se nekako bježa na Učku, na Velebit, uvijek negdje van, negdje u šumu. Trenutno smo u Rijeci, ali onako. I dalje preferiram takav način života i vidim da ima sve više i više interesa ljudi za taj način života, da nije konzumerizam, da nismo usko vezani za trgovinu i da živimo negdje, ne znam, na kojem katu nebodera. Pa najviše ih zanima kako da sebi naprave dom od prirodnih materijala, što prirodnih, ne moramo izbjeći, nažalost, ne moramo izbjeći svu tu tehnologiju, ne moramo izbjeći jer onda bismo se trebali vratiti 100 godina nazad. Nažalost, s današnjim načinom života ići 100 godina nazad je predaleko vrijeme za nazad, ali možemo utjecati da što manje potrošimo energije koja se koristi i za dovlačenje raznih materijala od raznih, ne znam, zemalja od Kine do Švedske, Amerike, Kanade, da što više lokalno koristimo i ljudi su sve više i više zainteresirani za takav način života, da je lokalno napravljena kuća. Pa ljudi dosta zanima kako zbrinjavati otpad doma, doslovno u kuhinji na kućnom pragu, kako odvajati biootpad, a da ne smrdi, pa smo pričali dosta o tome kako praktično izvesti to kompostiranje u posudi, a ja sam tu donijela razne ove pripravke da pokažem sve te faze razgradnje, da ljudi mogu opipati i materijale i kompost, da se upoznaju zapravo s tim svim fazama. Apsolutno se može kompostirati bez smrada, u stanu, u kuhinji i zapravo kad zamijenimo, ajmo reći, kantu za smeće sa komposterom, on nam postaje kao glavna kanta za smeće jer još ako odvojimo papir, plastiku, metal i sve ostalo, možda 10-20% otpada je pravo smeće koje ide na odlagalište, a sve ovo ostalo smo negdje već zbrinuli sa strane, odnosno glavna stvar je da kad krenemo kompostirati doma, da li je to u stanu, na terasi, u vrtu, više nam ni smeće ne smrdi jer smo zapravo maknuli tu komponentu biološkog otpada koja zapravo smrdi i u smeću i kad je lijepo pomiješamo u pravilnom omjeru sa smeđim materijalom, a to su piljevina, lišće, kartoni i tako nekakve slične stvari, to nikad ne smrdi jer se počne lijepo odvajati proces kompostiranja, a ne truljenja. Biootpad kad truli onda smrdi, a ako ga kompostiramo onda ne smrdi. Mi zastupamo zero waste stil života, to znači bez otpada, odnosno to nije moguće 100% postići, ali barem smanjiti otpad u najvećoj mogućoj mjeri. Jedna od njih je izrada torbica od majica koje smo demonstrirali. To je od mog muža majica u stvari. Našli smo neku staru majicu, evo koliko nam je trebalo, 15 minuta, 20 minuta za izradu jedne torbe. Pa sviđa mi se zato što ja isto održavam neke radionice sa djecom, pa onda evo da i njima prenesem dalje.